Ako ovih dana u Osijeku zateknete psa ili mačku kako lutaju ulicom, njihovo hranjenje kao i ostavljanje posuda za vodu kaznit će se s čak 70 eura. Jedna je to od stavki nove odluke o komunalnom redu grada Osijeka, koja je razbjesnila brojne građane, među kojima i Mandica koja je prije nekoliko godina pokrenula svoju udrugu kako bi zaštitila prava onih kojima je to najpotrebnije, nezbrinutih i napuštenih životinja. To je ono dno dna što je nas dotuklo zaista od naših skromnih mirovina i od donacija. Kako se snalazimo, hranimo te mace, spašavamo. Ja ne razumijem da bi netko uskratio nekom malom biću poput ovoga koje je čovjek, to jest ja bih više rekla ne čovjek, ostavio na ulici da umre od žeđi i od gladi. Mače je ostavljeno, znači otrgnuto od majke, ostavljeno na ulici i sada da mene netko kazni što sam ja žuži spasila. Da je navedeni članak nužno izmijeniti i dopuniti, smatraju u platformi Možemo, jer je ističu u suprotnosti ne samo sa zakonom o zaštiti životinja, nego i dugogodišnjim imidžem Osijeka kao grada koji je prijatelj životinja. Zakon o zaštiti životinja brine o životinjama i traži od lokalne samouprave da napravi takav pravilnik o odluke o kućnim ljubimcima, divljim životinjama i tako, što naš grad još uopće nema, koji će zapravo biti u korist, a ne na štetu slobodno živućih i naročito slobodno živućih uličnih maca. Dodaje kako Klub vijećnika Možemo podržava zabranu ostavljanja ostataka hrane i smeća na javnim površinama, no zabranu postavljanja posuda s vodom i hranom, pogotovo na velikim ljetnim vrućinama, karakteriziraju kao okrutnu i protupropisnu. Nismo mi zato da ljudi bace sa petokata ostatke hrane kao hrane životinje ili smeće ostavljaju oko sebe, što može biti i što je problem. Mi smo zato da se ne kažnjava one koji će brinuti o hranilicama i o mjestima gdje će mace i slobodno živuće životinje moći dobiti vode. Dakle, zalažemo se za sustavno, kontrolirano uključivanje udruga, volontera, da zajedno sa gradom naprave procjenu potreba, istraže koji bi model bio najbolji, dogovore, urede način na koji će naš grad imati u svojoj komunalnoj infrastrukturi hranilice i pojilice za slobodno živuće mace. Problem za koji također traže rješenje je i komunalna infrastruktura na gradskom kupalištu Copacabana, pogotovo kada je riječ o javnim zahodima kojih uvelike nedostaje, unatoč tome što je plaža ispunjena nizom ugostiteljskih objekata. Provjerili smo postoji najbliži javni toalet u skate parku. Nema nikakvih uputa kako doći do toga toaleta, a sam pravilnik Ministarstva turizma kaže da takvi objekti mogu biti i imaju dozvolu ako je u neprosrednoj blizini takvog ugostiteljskog objekta osigurano korištenje javnog zahoda. Ovim putem apeliramo na grad da postavi ili kemijske toalete i da označi gdje je javni toalet, ovaj u skate parku. On, po našem mišljenju, nije u neposrednoj blizini. Drugi toalet, najbliži koji se nalazi, je unutar objekta bazena. Pored ugostiteljskih objekata koji prekrivaju sve veći dio zelenih površina, nastaju i velike količine otpada, o kojima čini se nitko ne vodi računa. Mi imamo kupalište koje je gradsko. Grad je odgovoran za vodu, kontrolira da nije zagađena i tako. Međutim, ova obala sama i svi ovi restorani koji su tamo, oni su u koncesiji od Hrvatskih voda. Grad je morao dati privolu da gradske vode daju koncesiju tim restoranima. Dakle, grad kao da nema ingerenciju na tom dijelu obale koja je zapravo gradsko kupalište, niti zato dobiva neku, koliko mi znamo, niti dobiva neke novce. I čini se da zbog tih neriješenih odnosa ni komunalni redari ne zalaze tamo i ne rade što bi trebali. Sve to dovodi do činjenice da Copacabana, koja je trebala biti prepoznatljiva kao moderno uređeno kupalište s kvalitetnom infrastrukturom, zbog svega navedenog nalikuje na jedan veliki kirvaj, zaključuje Kruhonja. Uređeno.